Pa opština Velika Kopanica ovih godinu dana povukla je gotovo 4,5 milijuna kuna, što je iz evropskih fondova, što je iz nacionalnih sredstava. Evo ja bih izdvojio projekta Želi Dona, doprinosim i napredujem, projekt vrijedan 3 milijuna i 200 tisuća kuna, s kojim je zaposleno 17 osoba s područja naše općine, voditeljica, asistentica te 15 osoba koje pružaju pomoć 72 korisnika s područja naše općine. Isto tako zaposlili smo jednu osobu na stručnom osposobljavanju te 5 osoba na javnim radovima. Sve ove plaće su financirane u 100% iznosu iz europskih fondova. Iz Ministarstva regionalnog razvoja smo i prošle godine i ove godine povukli značajna sredstva. Prošle godine smo povukli 300 tisuća kuna za izgradnju prometnice i pješačke staze u ulici Vladimira Nazora, a ove godine smo dobili 250 tisuća kuna za adaptaciju i uređenje društvenog doma u Divoševcima, koje će za nekoliko dana krenuti u realizaciju. Također i Ministarstva graditeljstva povukli smo 325 tisuća kuna za izgradnju, pomoćne izgradnje za smještaj komunalnih strojeva i opreme. Evo tu zgradu možete vidjeti ovdje iza mene, znači projekt je doveden do kraja. Zatim smo izradili mrtvačnicu u Divoševcima i u Kupini. Financiramo besplatne udžbenike od ove godine i besplatne radne bilježnice, školu plivanja, zatim izmuljivanje kanala. Radili smo značajnu projektnu dokumentaciju za izgradnju društvenog doma ovdje u Velikoj Kopanici, ceste u ulici Gorjancima i niz drugih projekata. Što je sa programom raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištem? Čuli smo da još uvijek imate nerješenih nekih situacija, pa ide li to naprijed? Evo, ja se nadam da će nam i što se tiče programa raspolaganja poljoprivrednog zemljišta biti uskoro i usvojen. Trenutno je na javnom uvidu 14 dana, nakon toga ide na vijeće i suglasnost od Ministarstva poljoprivrede. Evo ja se nadam da nećemo imati nekih značajnih promjena, jer smo prethodno prije ovog javnog uvida poslali u Ministarstvo da vide da li ima nekih grešaka i da popravimo što trebamo. Možete nam najaviti program za povodom dana općine Svetog Iliju, dakle smotra folklora? I danas i sutra sve. Pa evo, kao i prošle godine, tako i ove godine imamo bogat program u sklopu dana općine. Evo, poslije ove svečane sjednice slijedi čobanijada u organizaciji lovne jedinice Šljuka. Sutra, subota, znači imamo 11 sati turnir u Pikadu i u organizaciji Udruge veterana Domovinskog rata. Zatim tradicionalni memorialni turnir u Divoševcima, dječju smotru folklora koja će se odvijati ovdje ispred zgrade općine i navečer je koncert opće opasnosti u 22:30. Prije opće opasnosti će zabavljati pregrupa KDP i susjedne općine Slavonski Šamac. A u nedjelju je tradicionalna smotra folklora, ove godine je 20. Vidit će se na Svetog Iliju koja cura ima džuvegiju u organizaciji kulturno-umjetničkog društva Ivan Filipović iz Velike Kopanice. Evo, smotra započinje u 16:30 sati, a završava koncert od tamburaškog sastava Behar koji će se odvijati ovdje u mjesnom parku u Velikoj Kopanici. Podsjetimo, smotra čuva stari običaj. Pa tako je, smotra čuva stari običaj kupovanja, odnosno darivanja medenjake budućim snajama. Tako i ove godine imamo članicu kulturno-umjetničkog društva koja ima nagodinu svatove i koja će na ovoga Svetog Iliju dobiti medenjake. A evo, prošle godine smo darivali učenike koji su postigli posebne rezultate na državnoj razini, tako i ove godine nagrađujemo žensku futsal ekipu osnovne škole Ivan Filipović koja je osvojila drugo mjesto u Republici Hrvatskoj.